Sljedeća prilika je 10. mjesec, 7. 10. ove godine. I te prilike, ako budemo homogeni, jedinstveni, izašli na izbore, razmislili, to je samo tek prvi korak, što rekao Neil Armstrong, kad se popio na mjesec, ovo je mal korak za čovjeka, ali veliki za čovječanstva. Ja vam kažem, vaš korak je 1.7.10. jer nakon toga, upad, ništa neće više biti isto. Možete vidjeti što se neće promijeniti. Ja u tu oblast neću ulaziti. Međutim, ajmo učiniti zadnje napore, ja to zovem zadnje napore, 7.10. dat glas onom ko nas nije izdao. A vi znate ko nas je do sad izdao od hrvatskog naroda, hrvatskih Srbaka, hrvatskih političara. Znate, ne treba vam crtati. Neću vam govoriti o svećenici svog tada da glasujete za ovo ili za ovo. Vi glasujete za koga hoćete, ali ne smijete glasovati za one koji su vas izdali. To bi bilo, znači, s moje strane, da znači glasamo snage na ŽZH i na Ministarstvo branitelja Republike Hrvatske. A borci neka se bore, a mogli smo skupa stisniti lopove, međutim, kad je tako stanje, neka se borci bore i nek i dalje nastavljaju muljati, lagati, iznositi laž i namere na Johna, na Vinka i na ostale ljude. A ni za što dokaza nemaju, nikakve činjenice nemaju. Tako da, nemojte u buduće, kog Boga vas nije ovo je bolje završeno, ne sjedati na babske, tračarske priče, nego ako što god nije jasno, kad god ćete, dosta smo tako obučeni, zovite mene, zovite Linka, zovite kog hoćete. Ja ću vam iste sekunde u ponoću govoriti što vas interesa. Nemojte nas sjedati na babske priče. Prema tome, to je bilo to. Ja sam bio tu u ljudi prisutno, u zvladu, ja sam inače iz Gruda, onaj, u borbenom sektoru sam bio čitav tijek onaj rata, šta mogu kazati? Mogu samo kazati da imao sam priliku biti, ne da tu sam vladi nešto tu tepa, ali imao sam priliku biti blizu njega i vidio i zaključio sam da je istinski borac. Ja jugurnim prije svega u svojoj općini isto imam problema. Imam problema što vladu podržava. Ja znam što vladu podržava, prije svega nije ovo neka izborna kampanja. Ja ga podržavam zato što je istinski borac. Poznajem obiteljsku situaciju, poznajem kako se bori čovjek, poznajem prije svega kako zemlje atome snage daje za ovu situaciju. Nisam ga mogao prije svega ostaviti, bio sam uzdan, imao sam problema u svojoj sredini, prije svega nazvuči ovdje to, prije svega znam. Bio sam prije sa vladom iz Sarajeva dosta puta, trošili smo zadnje atome, trošili smo zadnji dinar i zna sam prije svega kako smo išli. Borba mi je, još imam dokumenti, zašto sam u ovom svemu. U ovom svemu, moja situacija će biti riješena i tako i tako. Ja sam čovjek koji je prošao 15 različitih terena. Znači sve sam trener Herceg Bosne prošao. Ja, moja situacija će biti rješena i tako i tako, po sili prilika. Međutim, moj obor u ovoj čitavoj borbi je taj da i ja nešto dam na sebe. Samo svojom pojavom nešto mogu kazati. Nekada ništa ne kažem, kazao sam samo da se pojavim. Vezano za ovu situaciju koja se sad pojavio, to su izbori. Budite pametni. Ja prije svega imam svoje bitke. Ja sam išao na svake izbore. Zna se prije svega za koga sam glasao. Međutim, došlo je u meni do nekih određenih promjena. Uvidio sam da ne može više ovako. Mi mali ljudi, opće ljudi, znamo kazati i ovo. Pa mi smo mali, pa šta će se desiti ako ja ne dam svoj glas? Desit će se puno toga. Puno toga će se desiti. Dobro razmislite o ovoj situaciji, ona je vrlo bitna. Zašto je bitna? Oni, mi znamo sve da kako se zove, kako SDA, prije svega, kako oni podržavaju nas. Ne podržavaju i svoje prije svega. Bitan je taj glas, možemo stopiti, kad dajemo svoj glas, ojačit ćemo tamo nekoga, koji će biti uz nas, koji će biti taj koji će udati nekim određenim momentima, pomoći nam, izaći nam osustiti, bolje nego svi ovi dosadašnji ljudi. Mi prije svega imamo probleme, imamo svi djeca, više nama ne treba pomagati, sve nama treba pomagati naše djece. Kako ih možemo pomagati? Da bude sam masovni, da mi kažemo imamo dijete, moj dijete ne radi. Dotični kolega kaže, moj dijete ne radi. Imamo kupiti knjige, možemo djelovati na razne načine. Ali i ovo mi se sviđa što je vlada prije svega od zadnje kazao, on je rekao, ima nas, meni, tisuću. Nije to problem, oni, ni župani, nije problem otići tamo prije svega u Hrvatsku. I sredstva se mogu iznijeti za to, ali trebamo krive izbaciti. Mi ne možemo izbaciti, govoreći ti, a kako možemo izbaciti? Opet se vraća na to. Moramo izbaciti po vodovima. Zna se ko je bio u mom vodu, zna se ko je bio u Satni, zna se sve ko je bio. Vrlo jednostavno, ali ne smijemo tepati. Pa mi da njemu kakvi samo tepamo.
Mi se spremimo i šutimo. Mi se šutimo u obitelji, mi šutimo na ulici, mi sad šutimo. I mi govorimo, mi smo jedinici, nismo jedinici, niste jedinici. Vi ste ljudi prije svega, vi ste, imate svoje dostojanstvo, svoje ja, i kad dođete kući neko vas cijeni. Pa tu je energiju usmjerite u glavu i napravili ste puno toga. I ja prije svega, Ja vas prije svega zahvaljujem i mislim da iz ovog svega morate izvući jednu određenu poruku. Borite se ljudi, sami se stvari o sebe neće vesti. Neće se uopći vesti. Uopći vas neće cijeniti ako se iste boriti, ako se ne borite. Uopći. Kamali ja na ovom asfaltu i ste vi nalazili. Ja vas prije svega pozdravljam puno, drago mi što sam ovdje prisutan i sumnjam da ste broj došli i hvala vam puno. Teško je ovdje trenutku naći riječi koje bi mogao vama uputiti, ali mogu reći da je vaša borba i naša politička ista, istovjetna. I puno puta, sjećam se dana kad sam krenuo u rat, kaže meni moja mama, kao što je vama rekla vaša, ja sam bio spletan na kolonist, to što sam bio, kaže mama, sine, nemoj ti, nek drugim. Ja vidim da je vama vaša majka isto rekla. Mi smo ostali tu obranili u našu zemlju. Nažalost, ukrali su nam stranku, ukrali su nam vrijednosti i sada se s tih pozicija bore s nama. Lijepa je stvar udruga i lijepo je što se vi zalažete i mi imamo isti stav. Dakle, ja sam jedno vrijeme čak malo dvojio oko objave registra. Dakle, treba izraditi registar branitelja, napraviti borbeni i neborbeni sektor, s tim ćemo riješiti ovo pitanje i ovu problematiku koju mi danas imamo. I puno puta sam sreo neke ljude koji su ono logički pitali, pa dobro da ne trike pare. A ja vam tvrdim da novaca ima. Novaca ima. Samo je stvar prioriteta. Dakle, branitelji su kičma ove hrvatske države koje su mi krvne stvorili. I ono što radi naš neprijatelj, on želi razjediniti branitelje. I to je u dobroj mjeri napravio. Pogledajte zlatne ljudine. Koji imaju autoritet, koji dignitet. Kad oni se pojave, kad nešto reknu, vlada se trese. A kod nas imamo stotine udruga, a znamo ko vodi te udruge. Nema gore stvari. Ne postoje na zemaljskoj kugli. Dakle, ovo što radi vlada, ovo što radite vi, to je za mene, sa mnog aspekta, svetost, sveta stvar. Znam se od svoga vremena, od svoga novca, odbaja da bi zastupao jednu populaciju. A zamislite šta je nasprot tome. Zamislite osobu koji uzurpira mjesto predsjednika udruge i proda se vas. Nažalost, takve su udruge HVA i puno i bezbroj puta sam javno prozvao da su oni sramota hrvatskog naroda. I ovo što vi radite, zašto se vi zalažete, da imalo ima sluha aktuelna vlast, a nisam došao ovdje da ubije neke političke poene, jer ovo što ja radim, što vi radite, znači to se ne može raditi na ljudskoj razini. Jer bi se razočarali davno ili bi se prodali. Dakle, radimo ovo iz ljubav prema svome narodu. I ja znam da mi ovo radite iz ljubav prema svojim suborcima. Imate apsolutnu potporu, moju i našu. I mi, kad je u pitanju politička razina, vjerujem da ćemo nakon izbora preuzeti glas. Sad ne želim o tome pričao kako, na koji način, a tada ćemo staviti branitelje kao prioritet. Ja nikada do sada, a 20 puta kandidirao za način kao što. I ovaj puta bilo u par procenata. Imao sam po 200-300 branitelja koji bi se da ne kaže na moju riječ bilo šta napravio. Nikad nisam dao da se ukrade glas. A znate li, dragi branitelji, dragi suborci, prijatelji, gdje smo izgubili ove naše vrijednosti? Da vi danas od nema do nedra da morate tražiti svoja prava. Izgubili smo na biračkim odborima. To su bunkeri koji su nama osvojili. Znači, uzeli su nam sve na biračkim odborima, sve naše vrijednosti. Da danas niko nema sluha za vas, da ste vi čak morali dati ime za boravljeni brate, ovoj udrugi. Dakle, nakon 20. godinu vi ste nazvali ime za boravljeni. Umjesto da ste dobili na status koji vas pripada kao bezbrojne udruge koje crpe proračun i rade protiv hrvatskog naroda i protiv hrvatskog čovjeka. Da vam ne bi sad ovdje držao neke političke govore, vlada zna da sam od prvog dana uz vas i potpuno mi je jasno da ovaj razdob koji se vama događa su odvratne službe. Jer oni se boje autoriteta i sloge jedinstva branitelja. Jer ako su branitelji složni jedinstveno, onda je to snaga. Oni su nas razdijelili, nažalost, evo i vas. Znači, znate vas slučaj. Ja se nadam da ćete vi uskoro doći do tog zajedničkog jezika, da ćete
neke nesuglasice prevazići, da će ponovno biti ona snaga, a neupitno je da u budućoj vlasti, ako Bog da, vi trebate zauzeti ono gdje pri vas pripada. Znači, ni bolje ni gore nego ono što vas pripada. Hvala lijepa. Znači, Čare, ti mene razumije često, ti si čovjek koji radiš i izdržava svoju obitelj i često meni razumiješ. E sada, vezano za mene i spomenice Domovinskog rata. Sumnjivi ljudi piše određene pritužbe žalbe, jedan iz Čitluka, branitelj, donio mi također medaljone i ovo. I kaže, može li se ovo ništa obnoviti? Ja sam mu rekao sljedeće, napisat ću zahtjev Ministarstva branitelja Republike Hrvatske, to mi ne bi pošto je potpisao Tuđman, Gojko Šušak, hrvatski ministar i predsjednik, da se to malo uloči. I za čudo divno ono govore na pismeni zahtjev. I sad ću ti ja u kratkim crtanje šta sam govorio da vi znate. Odgovore, poštovani gospodine, po zakonu u pravima Hrvatske godine Domovinskog rata nikakva noćana primanja nisu predviđena za spomenice i značke, već ih stavite na zid i gledate u njih. Stavite ih na zid i gledate. Gledate tako, da nema noćani primanja na medalje i na spomenice, ali dobro je znat. Ali opet ono zarad, pa bi ja to dao. Nisi njeli. Ali ti to čuvaj, broće vrijeme da će neko to znat cijelu. A para od toga nema. Evo, ostane sama čar i boriš se samo za brzi zid natan zajednički. Hvala lijepo, idemo dalje. To ti je te prljav zid. Na koji ćemo mi naći objaviti registar branitelja? Ovako, znači, to mislale, znači, ti si naš član aktivan, prema tome to mislale, znači, ovako je sajno. Ja sam vam rekao, mi bacamo svoj fokus na našu županiju, na naše članove. Vjerujte da su naši ljudi, javnost i mediji tražaju mile ovdje, jedva čekaju da mi objavimo naše članove, naše liste. Vi znate da postoji određeni zakon o zaštiti podataka na nivou države Bosne i Hercegovine. Taj zakon onemogućava objavu određenih podataka, vi to znate. Međutim, svjedok toga zato što ima informacija. On je mogućao. Međutim, ljudi, ja vam isto kažem, sad u novom zakonu o pravima razvojačnih branitelja, ima tamo član 55, gdje su one zamislili uspostavu i objavu određenih podataka. Recimo, nema matičnog broja, dosta simpatično, ali je više simptomatično. Mi želimo izraditi registar među našim članovima. I u tom smislu ja sam već pripremio dva zahtjeva. Jedan je zahtjev ministru branitelja ŽZH, to je hrvatski branitelja. Drugi zahtjev je prema grupi za pitanja evidencija iz oblasti vojne obraze, oni su pod ingerencijom nadležnošću Ministarstva branitelja federacije. I eto čak treći zahtjev Savki Vukovarić. Jer mi tražimo da mi putem grupa za pitanja evidencija iz oblasti vojne obraze zatražimo valjana, validna uvjerenja o učešću u ratu. Ja sam već objavio na portalu da naši članovi donesu obrazac koji se zove VFMB3. I vjerujte mi, donose ljudi obrazac VFMB3. Međutim, što oni upiše? Oni upiše Vlado Marušić, sin Togito, pripadnik oružanih snaga HV-a od 18.9.1991. do 22.46. Ja sam rekao, to mene ne interesira, to ja param. Ne vidi se gdje sam ja bio. I u tom smislu ja sam principirao, znate, tražimo gdje sam ja bio, koji su moji ratni tereni, to će da se navedu postrojbe i vrijeme učešća u svakoj postrojbi. I mislim da je to legalno i legitimno, ne može udruga tražiti za vas, već ćete vi to tražiti sami. I ćete sami tražiti ta uvjerenja. Kad primjerite ta uvjerenja gdje piše gdje si ti pokusa bio, koje terene, od kad, to se zna točno. Ali to imaju 20 godina već. Ovako, ti se ne traže da daju to što prinovi. I kad svi zakažete pismeni zakon, sve to džabe da znate, dobijete to uvjerenje
Imat ćete obvezu donijeti i uvjerenje iz porezne uprave da nemate nikakvih prava, drugi financijski iz rata, i kad vi to donesete, e tada ćemo početi razgovarati o braniteljskom dodatku. Znači, hoćemo da budu naši članovi čisti. Evo Ranka Galića, njegov brat David Galić, bio samo mirovacač 120, puno ratno vrijeme. Ja imam spisak našeg mješovitog raketno-topičkog divizijona 45 ljudi. Ja ću ga uraditi ili ću umjeti. S ljudima ću ga raditi 5 ljudi, mi ćemo ga utvrditi 45 ljudi. Ko je bio, šta je bio, kako je bio. Boli lepo, nek to urade i drugi ljudi, druge postave. Bez obzira na zakon, bez obzira na njihove provokacije, mi ćemo ga uraditi, repamte, uradit ćemo ga za 5 minuta. 5 minuta. Biće spisak pripadnika mješovitog raketa u topičkom divizionu. I u tom smislu tražit ćemo Tonča tvoju, Ranko tvoju, da se formirate na nivou voda, uradite to bez matičnog broja, da imamo mi da budemo čisti naši vodovi i žizak. A upamtite, ako budemo ustrajni u ovom svemu, sve će druge županije 10 plus 30 prško za nam. Upamtite, svi će za nam. Unatoč tome što EZA i HDZ to gledaju, upamtite, niko neće zaustaviti ovaj proces da se to uradi. Ja ću taj mješovit karakter Trpski divizion uraditi za 5 minuta samo kada dođu. Upamtite, neću sam ići sa 5-6 ljudi. Hvala lijepo. Ja ga sam mogu dobiti. Evo ga Medić, Vojković. Ooo, pozdrav, nazočni, jedno pitanje za vladu. Do sad koliko je puta bio ovdje sastanak, znao sam zaboraviti branitelja. Mislim da se jedan ovdje mlađi. Nijednom nisam vidio ministra Begića. Nisam vidio nijednog zapovjednika. Ja sam svađu, imam vidjeli sa njim. Basta. Samo malo. Od zapovjednika, eto, od mojih zapovjednika iz druge gardijske, iz kažničke vojne. Znači, da li vi pokušavate te ljude kontaktirati? A ako smo mi bili branitelji i ako su nama bili zapovjednici, zašto oni ne bi htjeli doći ovdje, kazati nešto nama, nismo njih uzalud dali svoje najbolje godine za rat, za svoju domovinu, pošli smo, nismo pošli iz interesa, jer smo pošli da branimo svoju zemlju. Mene samo to interesira, zašto ovdje nikad ne mogu biti, evo poznam gospodina Barbarića, je bilo tako u PPM Gavar, baš momci, kada ste došli kod nas u Đardijsku. Interesira me to zašto od njih niko, da li ih vi kako zovete? Znači ako ih zovete, da. Zašto se sramote dolaze? Jednom je rečeno da su dolazili neki pa su bili napadnuti zbog ovoga, zbog ovoga. Mi ne ulazimo tamo u te stvari kako je neko došao do nečega. Trebao bi neko ući drugi. To se zna koje to su ustanove, institucije, država i šta ja znam. Samo me to interesira, zašto ministar Begić, ako je on branitelj svih nas, branitelja Hrvatske i Županije Zapadne Hercegovačke, znači trebao bi se pojaviti. Hvala Beć, znači ovako, iskreno da vam ljudje, kad smo mi pravili prije skupštine, nismo ih pismeno zvali na prijašnje skupštine. Zašto ih nismo zvali? Je li to propust, nije li propust? Ja sam razmišljao ovako, da je njima to određen utek, određeno opterećenje. Htio sam ih poštediti, zato što je njima visi zvono na vratu. Ja sam razmišljao, ako bi oni došli među branitelje istinske, a mi smo istinski najčasni, da ne bi bilo možda provokacija, to sam doživio u društvu, šta su pojedini njihovi doživjeli. Ali za ovu sjednicu, ovu skupštinu, samo da slušajte. Ja sam pismeno, službeno pozvao ministra Begića. E-mail sam spremio na njegov e-mail. Nisam dobio odgovor. Taj odgovor, kakav god bude, da bude, ja ću ga objaviti javno. Što se tiče dalje, poslao sam poruku Krešu Damjanoviću na ovakav kolegi, koji je dobar čovjek, general je bio, nije mi se odazvao gdje je, šta je, nije dao odluku. Što se tiče Vika Barošća, on je, jesam kontaktirao Božu Sobru, vidjet ćemo, on će vam to reći? Nije se odazvao. Nije na telefon, nije došao. E, nije došao, nije došao. E, sad da spostavljam pitanje ovako, što se događa, pa bar ti, uvijek je početak najteži. Zašto za početak ta trojica nisu došli?
To nećemo špekulirati ni kalkulirati, mi ćemo ići u vanjske priče. Ali ja vam kažem, ponudit ćemo odgovor. A meni ću potpuno se upravo. Ako sam ja i ti bili skupa sa svojim zapojenicima, nemaju se od čega sjediti i bojati dolični što je zdravni muslimani su borci s kojima su dijelili najteže dane. Mladost. Znači, te odgovore vi sami procijenite zbog čega nisu došli, a najbolje odgovore će dati oni ukoliko žele. Za taj spisak branitelja, evo nedolazak ministra Begića, ja mislim da je ovo, ako tražimo preko županije, da je to naša prva instanca koja bi trebala dati nama potporu. Općina. Znači, bilo za koje branitelja, općina, županija. Općina, općina, pa županija. Me interesira na koji način vi planirate predložiti njima, na koji način da se to odradi, jer nećemo se kratiti sad na politiku za izbore, to je jedna stvar, taj problem naš se vuče ima 25 godina, eto, 25 godina. Znači, interesira na koji način ćete vi to formirati da se taj objavi spisak ljudi koji nemaju ama baš nikakva prava, a učesnici su Domovinskog rata. To mene samo interesira. Znači, mi trebamo raditi, mi trebamo gurati, sve to stoji, sve to u redu. Ali mi nemamo ovdje ljudi da se s nama sjede, da nam daju odgovore na pitanja koje nam oni mogu dati, znači koji su trenutno, vode politiku i vode hrvatski narod. Prije toga si, prije par sastanaka sam isto postavio pitanje da ste bili kod predsjednika Dragana Čovića. Također ste rekli da je on dao potporu i da je rekao da se obratite nadležnim ministrima za hrvatske branitelje. Znači, to, ništa se od toga nije promijenilo. Ta dešavanja u Sarajevu ništa nisu dali. Znači, samo je dalo raskup između, kako slušam, između Ljubuškoga, Širokoga i Gruda, eventualno Počića. Znači, to je opet razlog među nama Hrvatima. Nas ovdje podijelili ljudi, neko je kupio invalidninu, neko je sredio ovo, neko ono, ne ulazim u to, ne briga me, to je na njegovu dušu. Ali dajte da vidimo na koji način vi planirate, pošto vlada, vi to vodite, koji je to tehnički način da se to izbaci, koliko ima tih ljudi, nas, koji nemamo nikakvih prava i stvarno, kako da dođe. Ne brigaju nas u proračunu ti ostali, oni kažu, pa oni dobivaju, ne možemo mi dobiti. Ne su mi ulazili u to. Ako oni razdijelu sve, mi ne moramo razdijelati druge. To je moje mišljenje. Znači, samo koji tehnički način kako doći od tačke A do točke B, odnosno od točke B do točke C, da mi dobijemo ta neka sredstva, pa nema veze, bilo to 10 maraka ili 5 maraka, nek se zna da se biš pravilo. Hvala Medžu, znači ti Medžu šta god pitaš, to je dobro razvaljeno. Znači, razmišljao si o tom, ali ja to razmišljam 5 godina. Evo, ovako, prvo pitanje, znači vezano za Dragana Čovića, zaista. Ja sam bio sa zaboravljenim borcem iz Ljubuškog, imali smo dva sastanka sa Draganom Čovićem i Dragan Čović je dakle pragmatičan čovjek, on znači ne leti, ne metilja se tamo gdje mu nije mjesto. On je nam odmah rekao ovako, sva braniteljska pitanja rješavaju se na odboru za branitelje pri HNS-u, odnosno na odboru za branitelje pri HDZ-u Bosne i Hercegovine, čije čelo Mladen Berić, a tamo je Slavko Mare. Što god vi tamo riješite, odlučite. Na tim odborima ja ću vam bjanko potpisati. Znači, to nam je rekao. I u tom smislu mi smo koristili suglasje sa odborima za branitelje i odjelima. Tamo sjede svi predsjednici krvnih tzv. Temeljni udruga iz rata i tamo su sve te frace Jasna Zomisić, Martinović, Lazar, oni invalidi, specijalna policija bez ruka, bez ovoga, svi sjede. I oni su nas u principu podržali, da će oni kroz zakon o pravima razvojačkih branitelja tražiti naša prava na braniteljski dodatak i na registar branitelja. I to su potpisali jedno to ko se već crno pobijelo. I u tom smislu, on išli smo u pamet i je HDZ, Bosne i Hercegovine, zato ja ne mogu se s tim ušacim složiti, oni napadaju, oni uvijek govore, ne da nam vas HDZ, SDA, SBB, nije istina. HDZ potpisao naše zahtjeve, znači gdje oni traže da se kroz zakon razvojačkim braniteljima ugradi braniteljski dodatak, registar branitelja u jednoj otvorenoj, konstruktivnoj parlamentarnoj raspravi u oba doma. I to smo mi prihvatili. I u tom smislu krenula je ta borba, vidjeli ste šta je se događalo. Međutim, igre zakulisane radnje u parlamentu, jednom i drugom domu naroda, zastupničkom, bilo je nejasnoća,
da li tu ima bila dogovora SDA i HDZ, ne mogu dolaziti jer nema dokaza, međutim HDZ je izrašto traže ovo što smo sve dogovorili i pali su. U međuvremenu je bio zakon o izbornim jedinicama gdje oni nisu bili na sjednici kad je raspravljan zakon o zviračkim braniteljima i muslimani da usvoje zajedno sa ljubušacima, Dragom Grbovićem i Darinkom Bojkom i slave uspjeh bez predstavnika hrvatskog naroda HDZ i HNS. Znači ne možemo toliko napadati HDZ, oni su poslušali nas, potpisali zahtjeve crnog vjero, a SDA nam nije ništa potpisao, ni SBB. A sve druge stranke su nam potpisali. Znači, naše zahtjeve je ovo što smo tražili. E sada, znači, to je ta razina osnovnih prava branitelja u federaciji. Ali postoje dopuška prava branitelja, a one su u ingerenciji i kompetenciji županija, ŽZH. U tom smislu da Tito Medić kaže, u novom zakonu predviđeno je da veliku većinu obveza na sebe preuzme županija. Uplaćanje braniteljskog dodatka. E upravo zbog toga što veliku većinu ide da preuzme na sebe županija, odnosno županije, mi imamo legitimno i legalno pravo tražiti županije da ona prizna našim braniteljima. E sada kalkulacije Mediću. Ja sam govorio ljudima koliko nas ima ovakvim Mediću koji smo bili u borbenim postrojbama, a pritom nemamo ništa od rata, a to je ništa od rata, treba malo modificirati, pa smo konačno modificirali i znate kako glasi ta rečenica, ko ne ostvaruje nikakva stalna, mjesečna, noćana primanja iz rata, ko ne prima, znači nema veze je li primao, nami su govorili, radi je prima, godina mukilo. Ljudi, vi znate da Bog ljubi, oči se zalutale, neko će reći ko nas ljubi, međutim ljudi, ti su ljudi, ako su bili branitelji, imali neka primanja, kao takva, dobili do čepolice, i okrini ima 5-6 godina, gdje oni pripadaju, kom oni pripadaju? Znači, ostavit ćemo ih na ledini. Budimo pošteni, znači, rečenica glasi, ko ne ostvaruje nikakva stalna, mjesečna, noćana primanja po osnovu učešća u borbenim postrojbama, neovisno da li radi kod ćela u nekom podzeću, ili je dobio mirovinu, što je radio u firmi i poduzeću. E sada, Mediću, dolazimo do onog glavnog odgovora. Koliko nas je? Kalkulacija, upamte, govori ovako. Tvrdim vam, i to će se pokazati, nema nas više 500 do 1000. U županiji za Bekeskošta. A vi razmislite ovako malo, ovako. Znači, ovako, ljudi, slušajte vi malo što ja govorim. Kad je bilo iz Pirova, 2006. primanje 150 kraja. Znate kako je glasio poziv? Vas je malo pratim jer ja sam to sve prošao, živim s tim radom. Kaže za branitelje da se u težoj situaciji da naknada za nezaposlene osobe zbirala 150 maraka. Mjesečno oni su polako. Koliko je u širokom ringu tog dana bilo ljudi kad su počeli prikupljati te potrebe? Koliko je bilo? Čini mi se da 5-6 tisuća ljudi odalo po Široki taj dan. Baba i teta Kajsučovića, trati 150 maraka. Ajmo dalje, slušaj sad. Nedavno sa Alkom Kovarevićem dogovoru sa krovnim temeljima donese odluku da se daje socijala za najtežu ugroženiju braniteljsku populaciju. Ovo što je rečenica, ne govori Jan Džabe. Za najtežu ugroženiju braniteljsku populaciju. Ovako, 22.000 zahtjeva u Federaciji Bosne i Hercegovine predato. Od toga je dobilo 17.000 takozvani branitelji asocijalu do 400 maraka. Ovdje vam kaže ko je dobio. Omjer muslimana i Hrvata je 16:1. 16 muslimana, 1 Hrvata. Znači 16.000 muslimana dobilo asocijalu, a 1.000 Hrvata. Međutim, da vam kaže, dolazili su vlasnici firmi i određeni invalidi iz Hrvatske, firmaši koji imaju firme na, imam dokaz da ne govorim ništa na pamet, firme po Hrvatskoj, mirovine po Hrvatskoj i tražne socijalne, dobro socijalne. E sad ti kaže ja Mediću, kad ja pravim 500 do 1000, evo večeras nek iziđemo s ovog sastanka, sutra ja objavim u mediju, zovu se razvojačeni branitelji članovi udruge da prikupljaju papire radi braniteljskog dodatka. Ako ne bude 5000 ili 10 u županiji, ja glavu na par dana. Bola nemojte Boga, boljubi nemojte Boga. Došajte mi. Pa evo kako je potica, kako se radi.
Radimo registar vrte naših tijela po hotelima, postroj, bla, bla.